Scenarij današnje vježbe bio je da su u sjedištu agencije dva kriminalna lica zatočila jednog taoca i zabarakadirali se u objektu. Pokazna vježba izvedena je sa pripadnicima oružanih snaga. Gledajući umijeće, znanje i sposobnost ovih momaka, može se reći da su na dobrom putu svog cilja koji se zove NATO. I siguran sam da mnoge zemlje danas koje čine okosnicu NATO-a, da bi ih rado vidjeli u svojim redovima kao koalicijskog strateškog partnera. Na desno!